Božur je višegodišnja cvjetnica koja će raznolikošću cvjetova uljepšati svačije dvorište. U svijetu postoji preko 3000 različitih vrsta božura koji se odlikuju različitom bojom. Mogu biti jednobojni ili u kombinaciji boja. Razlikuju se i po veličini cvjetova, jednostrukim i punim nizom cvjetnih latica. Stalno se pojavljuju nove sorte božura koje plijene svojom ljepotom. Cvjetovi rastu na dugačkim zelenim stabljikama. Veliki su, pa u promjeru mogu doseći između 12 i 17 cm i imati jedan red latica ili biti puni i podsjećati na ružu. Cvatu u razdoblju od aprila do maja i mogu biti od bijele i svjetlo ružičaste do purpurne boje. Nakon što cvijet odsvate, na tom se mjestu pojavljuju duguljaste i tanke sjemenke. Božur inače u prirodi raste na području Azije, oko Kine, na dijelovima Južne Europe i sjevernoameričkom području. Raste čak do 1500 metara nadmorske visine, ovisno o vrsti i uslovima. Ipak zbog svoje ljepote rasprostranjen je diljem svijeta i uzgaja se kao ukrasna biljka u vrtovima i perivojima. Kod uzgoja božura dobro je znati o kojoj se vrsti radi. On ima tendenciju širenja i na jednom mjestu živi kao višegodišnja biljka, pa je prije sadnje potrebno ostaviti dovoljno prostora za njegov rast. Božur se može saditi nakon bilo koje cvjetnice sličnih potreba. Važno je prilikom sadnje ostaviti mu barem 1 metar kvadratnih razmaka u krugu oko biljke kako bi se ispravno mogao razvijati. Dobro raste uz divlji luk, iris i ruže. A kada se radi o razmnožavanju i sadnji božura, najbolje je božur razmnožiti dijeljenjem korijena. To se radi tokom jeseni. Korijen se izvadi iz tla, opere i pažljivo nožem razdijeli. Pri tom procesu treba obratiti pažnju da svaki dio ima 3 vegetacijska vrha. Samo ćemo tako osigurati da božur lijepo cvjeta. Ukoliko razdijeljeni dio ima samo jedan vegetacijski vrh, cvijet će tek nakon nekoliko godina pustiti svoje cvjetove. Božur se može posaditi i tokom proljeća, ali tada se sade božuri iz vazni ili posuda koje smo tokom jeseni razdijelili. Nakon što je biljka završila sa cvjetanjem, mogu se uzeti reznice iz kojih ćemo dobiti nove biljke. Kod drvenastih sorti kalemljenje se obavlja tokom augusta. Ovakvi načini razmnožavanja osiguravaju daljnje uzgajanje identičnog kultivara, to jest identične sorte. Božur se također može razmnožiti iz sjemena, ali tada dobivamo novu sortu koja će cvjetati nakon 5 godina od sjetve. Sjetva se obavlja također tokom augusta, a niču nove biljke tokom proljeća. Dimenzija sadne rupe treba biti 60 x 60 x 60 cm. Na dno rupe stavite sloj šljunka, pijeska ili polomljene cigle kao drenažni sloj. A razmak sadnje između biljaka je od 70 do 90 cm, ovisno o sorti. Božuri vole sunce i traže najmanje 5 sati osunčanosti kako bi cvjetali. Božuri također vole tlo neutralne reakcije sa pH između 6 i 6,6. Imajte na umu da božur ne voli preduboku sadnju. Vegetacijski vrh korijena treba biti 3 do 4 cm ispod površine tla. Kada se radi o proljetnoj sadnji, potrebno je priviknuti biljku na vanjske uslove. Tako je potrebno posudu sa božurom držati kraće vrijeme u nekom hladnijem prostoru sa slabijim osvjetljenjem. Krajem aprila ili početkom maja, ovisno naravno o vremenskim prilikama, božur možete presaditi na stalno mjesto na otvorenom. U svakom slučaju, čak i kad se sadnja dobro obavi, treba proći 2 do 3 godine da se božur dobro ukorijeni kako bi cvjetao. Njega također treba redovno gnojiti i umjereno zalijevati. On ne voli kišu i previše vlažan supstrat. Nakon procvjetavanja treba ukloniti sve osušene dijelove kako ne bi došlo do nakupljanja uzročnika bolesti i štetočina. Može se božur koji prezimljava posuti šakom kvalitetnog pepela od drveta.
U prvoj godini nakon sadnje treba ukloniti sve cvjetne pupoljke koji se pojavi kako bi se biljka što bolje razvila i ukorijenila. U drugoj godini odstranjuju se svi sa strane pupoljci i ostavlja 1 do 2 pupoljka na sredini biljke koji će cvjetati. U trećoj godini bočni pupoljci se odstranjuju, ali se ostavlja veći broj pupoljaka po biljci. Manji broj pupoljaka znači da će biljka imati krupnije cvjetove. Tokom vegetacije božur treba umjereno zalijevati, ali ne pretjerivati. Tokom kišnih ljeta on je podložan bolestima, a već nakon topljenja snijega u proljeće božur treba pognojiti. Ono što je bitno u razdoblju cvjetanja, to je da redovno trebate uklanjati sve odsvale cvjetove. Božur se tokom prve 2 godine može uzgajati u posudama. Iako se pravilnom njegom, taj uzgoj može proširiti i na nekoliko godina, te ga se uzgajati kao ukrasnu biljku na balkonu ili terasi. Kod uzgoja u posudi važno je na dno tegle staviti kamenčiće ili neku keramiku kako bi osigurali dobro otjecanje vode. Osim toga, poželjno je ostaviti minimalno 40 cm dubine kako bi biljka razvila korijen, ali on se ipak sadi plitko. Kod božura u posudi je optimalno održavati niži rast što se postiže rezidbom. Što se tiče bolesti, na božuru se javljaju trulež i uvenuće. Pojava ovih bolesti se intenzivira kada je tlo prevlažno i u kišnom razdoblju. Ove bolesti izazivaju gljivice. Gljivica čađavica često se naseljava na božuru jer u pazusima listova i na cvjetovima božur izlučuje mednu rosu koja predstavlja idealnu sredinu za razvoj ove gljivice. A od štetnika božur često naseljavaju lisne uši, grinje, a korijen napadaju nematode. Dlakava buba ili dlakavi ružičar je još jedan štetnik koji čini štetu i uništava cvjetove božura. Recepte za prirodne repelente i zaštitu možete potražiti na našem kanalu gdje imate videe o korištenju sode bikarbone, koprive i kvasca, te naravno druge savjete o prirodnoj obrani biljaka od štetnika. Što se tiče orezivanja, božur se orezuje u nekoliko etapa. U proljeće, kada pusti pupove, potrebno je pinciranjem ukloniti sve sporedne i male pupove kako bi se glavni razvili veliki i bogati. Pinciranjem se uklanjaju mali pupovi koji rastu bočno na glavnoj stabljici, te se time dobiva manje, ali veće cvijeće. Osim toga, važno je redovno uklanjati svo ocvalo cvijeće. Nakon što cijeli cvijet ocvate, potrebno je ukloniti stabljike na kojima su bili cvjetovi. U jesen se grm može oblikovati orezivanjem glavnih grana. Kako bi se božur pripremio za sljedeću sezonu, nakon prvog jesenjeg mraza koji će spaliti lišće, potrebno je orezati stabljike do zemlje, te ostaviti izdamke iz kojih će sljedeće godine rasti novi pupovi. Božur dobro podnosi niske temperature i može prezimiti duže zime. Ipak, tokom faze mirovanja je dobro zaštititi korijen tako da se ogrne slamom ili nekim malčem kako bi zadržavao vlagu. Osim toga, duže hladnije razdoblje će smrznuti gomolj u zemlji te ga ponovno otopiti u proljeće i tako pomoći da se aktivira. Ako se božur uzgaja kao samostalan grm, tada ga se može prekriti agrotekstilom kako nanosi snijega ne bi oštetili grane. Ono što je zanimljivo je kako se značaj božura kao ukrasne biljke, bilo u formi živućeg grma ili rezanog cvijeta, toliko proširila da se u današnje vrijeme govori o natjecanju u dobivanju najbolje sorte. Nekoliko društava diljem svijeta dijele nagrade za najbolje nove sorte na temelju ljepote cvijeta i samog grma, te čvrstoće stabljike i otpornosti na razne vremenske uslove. Također vrlo je zanimljiva i njegova uloga u kulturi, pa je tako on važan motiv u japanskim tetovažama, ali i nacionalni cvijet nekih zemalja kao što su Kina i Srbija.
Božur je simbol časti i bogatstva i oduvijek je bio sinonim za luksuz, pa je bio veoma popularan u Europi na dvorovima i među plemstvom. A sada kada znate kako ga uzgajati, ukrasite i vi vaš vrt sa ovom elegantnom i prelijepom biljkom.